Jabuko. Bok, narančo, što ima? Hoćemo plivati? Oj, da, ajmo. Ajmo naći jagodu. Što Ante radi? On je uvijek tako čudan. Jagodo, što to radiš? Bok, to ste vas dvoje, pridružite mi se. Cool! A sad, plešimo! Kako sam umoran. Želim sjesti negdje. Baš je lijepo ovdje. Da, lijep je pogled. Znate li vi tko živi u tim kućama? Ja znam, ljudi! Čuo sam da oni jedu voće. Ali ja sam čuo da su i vrlo zabavni i dobri. Pogotovo djeca. Hej! Olubenica, Bog, pridruži nam se! Znate, postoji mjesto gdje se možeš vidjeti u paralelnoj stvarnosti. Kao drugi način kako bi tvoj život mogao biti. Kao neki drugi ti na nekom drugom mjestu. To zvuči zanimljivo. Cool! Ajmo tamo! A ne znam, to može biti strašno. Stvarno? Ali zašto? Daj, idemo! Okej, povest ću vas tamo. Cool! Ali vaš život možda nikad više neće biti isti. Upozoreni ste. Pa, tu smo. Ja ne idem nutra. Ja idem, ja sam znatiželjan. Što je to? Jabuko, jesi li sigurna da ne želiš ići? Da, sigurna sam. Sretno! Sok od naranče! Što je ovo? Jabuko! Vidi! Možemo postati čudesna zdrava voćna salata! Wow, ovo je stvarno bilo zabavno. Nadam se da će me neko dobro dijete pojesti tamo za desert. I vidjeli smo da se dalje možemo zajedno družiti na tanjuru. A sad, plešimo! Hej, ja bi trebala ići doma. Čitam novu knjigu svojoj maloj sestri danas. Ja bi isto trebao ići. Tata hoće da mu pomognem oko večere. Okej, hvala vam za još jednu avanturu. Zabavno kao uvijek!
sad!